Energija je fantastična, bolja nego što sam ikad mogla očekivati. Cijeli ovaj setup, cijela postava, mingling, upoznavanje novih ljudi, nešto nevjerojatno. I mislim da je to baš ono što nama ovdje u Hrvatskoj treba, što je nedostajalo. Predivna je konferencija, vrhunska organizacija, jako zanimljivi panelisti i drago mi da sam dobila priliku da i mi podijelimo našu poduzetničku priču. Van serijski, nevjerovatna i osjećaj koji nisam dugo doživjeti. Mislim da su teme bile vrhunske, ne samo za žene, znači neko i poput mene je mogao puno toga naučiti na ovoj konferenciji, tako da fenomenalna stvar i samo tako naprijed. Atmosfera je odlična, ja volim kad se skupimo da jedno drugo podržimo, da smo jedna druga inspiracija. Ono što ovdje predivno je da tu ima i muškaraca koji potiču žene i ne znam, osjećam se toliko puna energije i inspirirana, tako da apsolutno preporučam svima. Osjećaj je sjajan, kao prvo publika je stvarno 90% ženska, što je zadovoljstvo, tako da moram priznati da sam ugodno iznenađen. Relaksirana atmosfera, sjajno organizirana. Tako da ako me pozovu opet, doći ću svaki put. Honestly, yeah, being here from the first year and now coming here in the fourth year, the amount of growth that I see in this conference is just really astonishing. Just to see like how much it's been marketed well, how many people are here today and the atmosphere that we've just encountered, even at our panel, but at the panels before, is just truly amazing. Savjet za uspjeh bi bio upornost, neodustajanje, rad, radite to što volite i budite uporni, ne budite ljeni.